Radovi na kampusu u punom su jeku. Pa ćemo mi sve kad otvorimo, pa ćemo onda graditi. Sve kako bi Rijeka dobila novi vrtić na proljeće, ali ovaj će uistinu biti poseban. Vrtić na sveučilištu, na sveučilišnom kampusu je uistinu jedinstvena, evo složili smo se zamjenica gradonačelnika i ja, jedinstvena pojava, mislim na neki način ne samo u hrvatskim okvirima, nego uistinu i u međunarodnim europskim, predstavlja svakako značajan iskorak koji je vezan s jedne strane za pitanje kvalitete života. Zajednički je to projekt koji će se realizirati velikom sinergijom grada, sveučilišta, studentskog centra i na kraju dječjeg vrtića More u sklopu kojeg će vrtić raditi. Biti će otvorena jedna jaslička, jedna vrtićka skupina, otprilike 30-ak djece, 32, 34. Opremit će se vrtić sa didaktikom, sa svim onim što je potrebno za uređenje jednog vrtića da bi profunkcionirao, što unutarnji, što vanjski prostor. Zajednički je to projekt koji će se realizirati velikom sinergijom grada, sveučilišta, studentskog centra i na kraju dječjeg vrtića More u sklopu kojeg će vrtić raditi. Biti će otvorena jedna jaslička, jedna vrtićka skupina, otprilike 30-ak djece, 32, 34. Opremit će se vrtić sa didaktikom, sa svim onim što je potrebno za uređenje jednog vrtića da bi profunkcionirao, što unutarnji, što vanjski prostor. Potpisan je danas sporazum o projektu o otvaranju novog vrtića koji će nositi naziv Kapljica. Mi nekako u neformalnim razgovorima često kažemo da nam je ovo najdraži projekt, upravo zbog ovo što je rektorica govorila, što je tu jedna veza posebna sa sveučilištem, studentima, gdje će studenti imati priliku na mjestu ostvariti i praksu, zato je mislim jako važna ova suradnja koja već i postoji između sveučilišta i naših dječjih vrtića. Povećat će se time kapaciteti dječjih vrtića, ali i mjesta na kojima će studenti moći obavljati praksu. Veselim se jednoj novoj suradnji, jednom novom izazovu. Zaposlit ćemo još 4 nova odgojitelja, jednu pomoćnu kuharicu i spremačicu. Ideja je krenula od sveučilišta, no morali su svi zajedno s gradom zadovoljiti sve kriterije, a na tom putu bilo je, kako kažu, i zastoja. Dakle, naša je davnašnja želja na sveučilištu u Rijeci i na neki način osigurati prostor koji bi opet našim zaposlenicima, našim studentima, ali naravno i građanima koji su vezani uz ovaj prostor, našim susjedima, kako mi to volimo reći, na Vojaku, na Trsatu, osigurali, da tako kažemo, bolje uvjete za rad. Centar za istraživanje djetinjstva sveučilišta u Rijeci će u dogovoru sa dječjim vrtićem pokušati oplemeniti rad samog vrtića. Ne samo da vrtić bude nastavna baza naših sastavnica, nego će biti nekakav eksperimentalni prostor. Prostor ti će se moći neke nove inovativne metode i pristupi u odgoju djece, odnosno preranom i predškolskom odgoju i implementirati. Istraživanje djetinjstva meni je jako dobro poznato. Mislim da će to biti jedna prekrasna priča. Cilj je tako da dio zaposlenika, studenata i mladih znanstvenika koji upišu djecu u novi vrtić mogu imati bolji balans između privatnog života i posla. Sveučilište u Rijeci je investiralo u cijeli projekt negdje oko 300.000 eura, znači u dijelu koji se tiče i projektne dokumentacije i rekonstrukcije prostora i uređenja, a dio opremanja koji nakon toga započinje i uređivanja zapravo vanjskog prostora, to je dio koji preuzima grad. Sveučilište je svoj dio u potpunosti financiralo iz vlastitih sredstava. Građevinski radovi rekonstrukcije i uređenja trebali bi biti gotovi do Božića, a zatim slijedi opremanje.